Prijatelji, pozdravljam vas u novom video uratku koji govori o temi suci iznad zakona. Danas ćemo govoriti o jednom ovršnom postupku koji traje dugih 30 godina, a koji se temelji na dokumentaciji koja nije propisana niti jednim zakonom koji je na snazi u Republici Hrvatskoj. Nažalost, dugotrajnost postupka može se zahvaliti isključivo tome što institucije koje su zadužene za nadzor sudaca, koje su zadužene za zakonitost postupanja, nisu imale dovoljno zainteresiranosti da bi se uopće uključile i razriješile sve nelogičnosti u ovome postupku. Zašto smo mi uvjereni da taj postupak nije zakonit, iznešćemo vam u sljedećim našim navodima. 2000. godine gospodin koji nam se obratio za pomoć uložio je sredstva u nekretninu u Dugom Selu. To je velika tvornica za preradu drva i on je kao povratnik iz inozemstva uložio sredstva, kupio je tvrtku koja je bila vlasnik te nekretnine i zatražio je upis u zemljišne knjige. Istovremeno sa njegovim upisom u zemljišne knjige, sa upisom tvrtke u zemljišne knjige kao vlasnika nekretnine, tadašnji sudac Arnold Čada u Dugom Selu odlučio je da se u zemljišne knjige upiše i rješenje o osiguranju radi potraživanja Hrvatske banke za obnovu i razvitak. To rješenje nije dostavljeno strankama u postupku, već je bez upute o pravnom lijeku dostavljeno isključivo zemljišno-knjižnom postupku u zemljišno-knjižnom odjelu i zemljišno-knjižni odjel je upisao hipoteku u korist Hrvatske banke za obnovu i razvitak u iznosu od 402.000 maraka. Vlasnik nekretnine podignuo je brisovnu tužbu za koju je tuženik tvrdio i predao sudu takav podnesak da je brisovna tužba preuranjena jer da rješenje još nije niti pravomoćno, što je bilo istina jer nije nikome niti dostavljeno. Sve daljnje radnje su vlasniku nekretnine bile onemogućene jer se nije mogao boriti ukoliko mu sud i zakon nisu omogućili njegovo zakonito pravo na žalbu, na podnošenje pravnih lijekova i na sve druge radnje koje mu inače zakon omogućuje, odnosno svim ljudima u Republici Hrvatskoj, s obzirom da i sam Ustav Republike Hrvatske jamči pravo na žalbu. 2004. godine Hrvatska banka za obnovu i razvitak pokrenula je ovršni postupak protiv te tvrtke koja je bila vlasnik nekretnine, a u prijedlogu za ovrhu navodi da su ovršne isprave na kojima temelji ovršni postupak dva sporazuma iz 1992. godine kojima je navodno popisana nekretnina kao osiguranje za jedan kredit kod Fonda za razvoj, a koja nekretnina se prema tom sporazumu nalazila na adresi ulica Braće Domitar 30. Dužnik iz toga ugovora o kreditu je bila tvrtka koja je prodala ovome novom ovršeniku ili jedinom ovršeniku je prodala nekretninu nad kojom je pokrenut ovršni postupak. Vlasnik nekretnine imao je vrlo ograničena sredstva i mogućnosti za dokazivanje svojeg prava. Nije bio stranka iz ugovora o kreditu, nije imao saznanja o tome je li kredit plaćen ili nije plaćen, o tome koja su sva sredstva osiguranja bila, kako je uopće tekao taj proces oko ugovora o kreditu. Nije imao apsolutno nikakvih mogućnosti osim podnijeti žalbu protiv rješenja o ovrsi, što je i učinio. Žalba protiv rješenja o ovrsi dostavljena je Županijskom sudu u Velikoj Gorici kao stvarno nadležnom sudu 2004. godine, koji je remisorno vratio spis natrag na Općinski sud u Dugom Selu iz razloga jer spis nije bio pripremljen za raspravljanje. Uz rješenje o ovrsi nedostajala je dostavnica, pa se nije moglo vidjeti je li žalba podnešena u roku ili nije.
Daljnji korak je trebao biti da sud pripremi spis za rješavanje i da vrati na postupanje. Međutim, u međuvremenu je protiv te tvrtke ovršenika podnešen prijedlog za pokretanje stečajnog postupka, nakon čega se ovršni postupak treba prekinuti po sili zakona. Stečajna upraviteljica koja je bila imenovana u tome postupku nakon otvaranja stečaja je poslala dopis Županijskom sudu u Požegi, koji je navodno odlukom Vrhovnog suda imenovan kao drugi sud koji treba rješavati u tome predmetu nakon što je remisorno vraćen na sud u Veliku Goricu, iako takve odluke nema nigdje u spisu i ne zna se na koji način je predmet došao na Županijski sud u Požegu, ali ona je dostavila dopis u kojem povlači žalbu ovršenika, iako je po stečajnom zakonu upravo stečajni upravitelj taj koji mora voditi interese i brinuti se o pravima dužnika kako bi povećao stečajnu masu. Ona je zapravo napravila sve potpuno suprotno. Branka Malbašić je podnijela prijedlog da se žalba povuče kako bi omogućila tom ovrhovoditelju, koji u stvari uopće nije imao ovršnu ispravu protiv ovršenika, da može nastaviti ovršni postupak. Međutim, tijekom stečajnog postupka se isti nije niti vodio, tražbine stečajnih vjerovnika uopće nisu ispitivane. Stečajni postupak je obustavljen po članku 203 Stečajnog zakona, jer tvrtka stečajni dužnik nije imala imovine koja bi bila predmet prodaje u stečajnom postupku, s obzirom da je stečajni dužnik nekretninu prodao prije otvaranja stečaja novom vlasniku. Kako je postupak trebao biti prekinut po sili zakona, a ovršenik je brisan iz sudskog registra i gotovo da je bilo nemoguće dalje nastaviti ovršni postupak sa samo jednom strankom u postupku, bilo bi logično da je sud donio daljnje korake u kojima bi o tom ovršnom postupku odlučio. Međutim, to ovdje nije bio slučaj. Ovrhovoditelj je predložio nastavak postupka protiv brisanog trgovačkog društva i jednostrano su vodili postupak više od 7 godina. Tako je sud donio odluku na svoj vlastiti prijedlog da se izvrši procjena nekretnine koja je sad bila vlasništvo druge pravne osobe. Donijeli su niz odluka u tom ovršnom postupku, a bez da su na zakonit način pozvali stečajnog upravitelja da nastavi ovršni postupak, odnosno da se izjasni da li će nastaviti ovršni postupak ili za isti predlaže obustavu. U Republici Hrvatskoj postoji još niz takvih istih postupaka. O tome nam govori opsežna sudska praksa na stranici Vrhovnog suda, koja u niz predmeta je donijela, drugostupanjski sudovi su donijeli odluku da se postupci prekidaju, a potom se obustavljaju. Naročito se obustavljaju postupci osiguranja koji su pokrenuti nad nekretninom u vlasništvu stečajnog dužnika nad kojim je otvoren stečaj. Ovdje ništa od toga nije bio slučaj. Međutim, ovdje je jedna vrlo zanimljiva situacija. Ovrhovoditelj je nije bio pravni slijednik, nego je preuzeo potraživanjem ugovorom o cesiji, kojim je preuzeo potraživanje od Fonda za privatizaciju, koji je pravni slijednik Fonda za razvoj. Ugovori o kreditu sa dužnikom koji je prodao nekretninu ovom ovršeniku je sklopio ugovor sa Privrednom bankom i sa Hrvatskom razvojnom i izvoznom bankom, koja u međuvremenu prestala postojati. Nitko ne zna koliko je i je li što plaćeno po tim ugovorima o kreditu. Jesu li ugovori stvarno realizirani? Da li su stvarno sredstva isplaćena? Koji je bio rok dospijeća, koja su dana sredstva osiguranja, a što je jako bitno u ovršnom postupku s obzirom na činjenicu da je upravo prema tom ugovoru o kreditu banka bila ta koja je naplaćivala potraživanja,
koja je bila zadužena za otkaz ugovora u kreditu ukoliko potraživanja nisu plaćana i koja je bila ovlaštena pokrenuti i ovrhu temeljem sredstva plaćanja koja su bila dana za garanciju. Ovdje sve to nije bio slučaj jer je Hrvatska banka za obnovu i razvitak preuzela potraživanje i na temelju ugovora o cesiji, na temelju tih sporazuma iz 1992. godine koji su prema Zakonu o izvršnom postupku predstavljali ovršnu ispravu nakon dospijeća tražbine, je pokrenula ovršni postupak protiv tog dužnika koji je podignuo kredit. Općinski sud u Dugom Selu odbio je prijedlog za ovrhu i s obrazloženjem da nekretnina iz tih sporazuma na adresi ulica Braće Domitar, koja je bila označena kao katastarska čestica 824, upisana u ZK uložak 11, katastarska općina Dugo Selo, ne egzistira u zemljišnim knjigama. To rješenje je pravomoćno i ovršno. Kako Hrvatska banka za obnovu i razvitak nije mogla nastaviti ili podnijeti novi prijedlog za ovrhu protiv tog dužnika, oni su pokrenuli postupak radi osiguranja kao predlagatelj osiguranja pred istim tim sudom i tražili su da se na temelju tih sporazuma i na temelju ugovora o prijenosu potraživanja upiše založno pravo na nekretnini u vlasništvu dužnika kako bi Hrvatska banka za obnovu i razvitak stekla založno pravo. Dakle, radilo se o dva paralelna postupka. S jedne strane je Hrvatska banka za obnovu i razvitak pokrenula ovršni postupak protiv vlasnika nekretnine koji nije dužnik, a s druge strane je paralelno tražila od suda da donese rješenje o osiguranju kojim će ona osigurati tu tražbinu na imovini u vlasništvu dužnika. U tom postupku je doneseno upravo to rješenje o upisu založnog prava, to je bio postupak i kroz 92 i 1 kroz 92 iz 92. godine, što označava kad je postupak započeo, i u tom postupku su se primjenjivala pravila o Zakonu o izvršnom postupku. Hrvatska banka za obnovu i razvitak je bila nezadovoljna tim rješenjem i tražila je dopunu toga rješenja kao i ispravak rješenja, a podredno podnijela žalbu. Dakle, iako rješenje nije dostavljeno strankama u postupku, Hrvatska banka za obnovu i razvitak je 2000. godine podnijela žalbu i o toj žalbi naravno nije rješavano do danas. Nakon toga je sud dopunio drugim rješenjem pod istim brojem. Ovo rješenje od 21. travnja 2000. godine trebao je nadopuniti tražbinu u iznosu od još 400.000 maraka i upisati pravo prvenstvenog reda kako je to predlagatelj tražio. To drugo rješenje je donešeno 21. siječnja 2001. godine. Odnosi se na dužnika, iako je taj dužnik već nekretninu prodao godinu dana ranije i nije bio vlasnik nekretnine na koju se odnosio upis založnog prava. Hrvatska banka za obnovu i razvitak bila je nezadovoljna i protiv toga rješenja, pa je opet zatražila ispravak i dopunu rješenja, podredno žalbu. Znači, ni to rješenje nije steklo svojstvo pravomoćnosti, a nije moglo niti steći zakonitom propisanu pravnu valjanost s obzirom da je nad dužnikom u međuvremenu pokrenut stečajni postupak. Stečajni zakon propisuje da se postupci ovrhe i osiguranja koji su u tijeku nad otvaranjem u trenutku kada se otvara stečaj prekidaju, a nakon što ti postupci budu nastavljeni se obustavljaju. Zakon se u ovim postupcima ne primjenjuje. Općinski sud u Dugom Selu postupio je po prijedlogu ovrhovoditelja podredno žalbama, ne odlučujući o žalbi, nego odlučujući o ispravku i dopuni tih rješenja koja su bila prethodno donešena i donio je 21. rujna 2001. godine rješenje
kojim je odredio upis založnog prava u zemljišne knjige na nekretnini ovoga vlasnika koji je kupio nekretnine od dužnika i rješenjem je donio odluku o upisu prvenstvenog reda za istu tu tražbinu, iako su postojali drugi hipotekarni vjerovnici upisani već pravomoćno na toj nekretnini. Vlasnik nekretnine podnio je žalbu, iako se rješenje nije odnosilo na njega, čime je povrijeđeno osnovno pravo da se on kao vlasnik može boriti za zaštitu svojih prava. Međutim, kao osoba sa pravnim interesom podnio je žalbu protiv toga rješenja i Županijski sud u Velikoj Gorici usvojio je žalbu u cijelosti, ukinuo rješenje kojim su ispravljena i nadopunjena ranija rješenja. To je rješenje GŽ 2737 od 17. prosinca 2003. godine. Svakako bi bilo sad logično da nakon što je Županijski sud ukinuo rješenja kojim je odlučivano o upisu založnog prava, da se briše u zemljišnim knjigama i ono založno pravo koje je upisano prvim rješenjem, koje je ispravljeno i dopunjeno ovim rješenjem iz 2003. godine. Međutim, to ovdje nije bio slučaj. Hrvatska banka za obnovu i razvitak tvrdila je da to što je naknadno izvršen ispravak i dopuna toga rješenja, protiv kojega je stranka prema odredbama Zakona o parničnom postupku podnijela žalbu, da to nema nikakve veze i da su na snazi i ono prvo rješenje i ovo drugo rješenje i da to što je Županijski sud ukinuo ispravak i dopunu rješenja se odnosi i samo i isključivo na ovo rješenje koje je donešeno 2003. godine. Naravno da to zakon tako ne propisuje, jer Zakon o parničnom postupku upravo kaže da kada je načinjena ispravak i dopuna nekakvog rješenja, da se to upućuje stranci u postupku i da stranka protiv toga rješenja ima pravo žalbe. Isto tako se u tom rješenju koje je ukinuo Županijski sud u Velikoj Gorici navodi da to rješenje mijenja prijašnja rješenja na način da ona sada glase i tad slijedi sadržaj koji je ukinut. Nakon toga, iako je u međuvremenu dužnik prestao postojati, iako je nad vlasnikom nekretnine pokrenut stečajni postupak, pa je i vlasnik nekretnine brisan iz sudskog registra, u istom tom postupku osiguranja donešeno još 3 različita sudska rješenja. Različiti su isključivo po datumu kada su donešena i različiti su po tome što je sud potpuno jednostrano, bez ikakvog zakonskog osnova i bez ikakvog temelja promijenio stranku u postupku na način da je sada protivnik osiguranja umjesto ranijeg dužnika bio vlasnik nekretnine, iako protiv njega nije podnešen niti prijedlog za upis toga osiguranja, iako on nije dužnik u postupku, iako ne postoji, znači protiv nepostojeće stranke, iako nije dužan. Dakle, nikakvog zakonskog osnova nije bilo da sudac Općinskog građanskog suda u Zagrebu, koji je tada prema Zakonu o sudovima bio nadležan s obzirom na Zakon o sudovima kojima je bila promijenjena nadležnost, i on je donio rješenje jedno kojim se ispravlja i mijenja prijašnje rješenje na način da u njemu mijenja datum koji je bio pogrešno napisan. Bio je napisano da je rješenje donešeno 25. travnja 2000. godine, a nije, nego je pravi datum trebao biti 21. travnja 2000. godine, ali je tu činjenicu da rješenje ispravlja novim ispravljenim rješenjem, je promijenio i stranku u postupku. Dakle, to je nešto što je u ovršnom postupku nedopustivo, a nedopustivo je naravno i prema odredbama Zakona o parničnom postupku i mnogim drugim zakonima. Na to rješenje je vlasnik nekretnine podnio žalbu, o žalbi također nije odlučeno. Nakon toga je sud donio odluku o prekidu postupka u tom postupku osiguranja, jer je utvrdio da taj novi promijenjeni protivnik osiguranja ne postoji. I predmet stoji tako već dugi niz godina.
U međuvremenu, Hrvatska banka za obnovu i razvitak ustraje na tome da se provodi ovršni postupak na nekretnini na kojoj je pokrenuo postupak 2004. godine, iako se ta nekretnina po lokaciji razlikuje od nekretnine koja je popisana sporazumom iz 1992. godine, iako nekretnina opisom ne odgovara nekretnini koja je popisana sporazumom iz 1992. godine, a koji predstavlja u tome postupku ovršnu ispravu, iako katastarska čestica niti katastarska općina ne odgovaraju katastarskoj čestici i katastarskoj općini u kojoj je upisana ta nekretnina na kojoj je pokrenut ovršni postupak, i iako ovršenik nije dužnik, iako ovršenik ne postoji. To nije bila zapreka Općinskom sudu u Dugom Selu, koji je sada spada pod Općinski sud u Sesvetama, stalna služba u Dugom Selu, da donese rješenje o nastavku postupka protiv nepostojećeg ovršenika. Tvrdnja sutkinje Županijskog suda Milene Frankić je da neovisno o tome što ovršenik ne postoji, ovrha se može provoditi protiv stečajne mase. Međutim, suci su izgubili iz vida da stečajna masa predstavlja imovina koju stečajni dužnik ima u trenutku otvaranja stečajnog postupka. Ovaj stečajni dužnik nad kojim je pokrenuta ovrha nije imao nikakvu imovinu i stečaj je obustavljen po članku 203 Stečajnog zakona uz suglasnost svih vjerovnika koji su bili prisutni na ročištu na Trgovačkom sudu u Zagrebu. Unatoč tome što je stečaj obustavljen po članku 203 Stečajnog zakona, unatoč tome što je stečajni dužnik, odnosno ovršenik iz ovršnog postupka OVR 849/04 kod Općinskog suda u Dugom Selu brisan iz sudskog registra i ne postoji, unatoč tome što protiv ovršenika ne postoji ovršna isprava, predlagatelj ovrhe je zahtijevao da se ovrha nastavi, a ovršenika, nepostojećeg ovršenika, predstavljala je kao ovlaštena osoba stečajna upraviteljica Branka Malbašić, koja je brisana iz sudskog registra i brisano je i njezino ovlaštenje. Stečajna masa tog stečajnog dužnika ne postoji i nije upisana u sudski registar, niti postoji imovina koja bi bila podobna za prodaju u stečajnom ili ovršnom postupku, jer je imovina vlasništvo druge osobe. Predlagatelj ovrhe tvrdi da zabilježba ovrhe na nekretnini i založno pravo koje je upisano u zemljišnoj knjizi, a za koje on tvrdi da se temelje na tim sporazumima iz 1992. godine, su valjan razlog da se ovrha nastavi. Ispitujući zakon, ispitujući sudsku praksu, odluke Vrhovnog suda u mnogim drugim predmetima po reviziji, jasno dokazuju da Zakon o izvršnom postupku ne dozvoljava subjektivnu promjenu ovrhovoditelja u postupku, da se temeljem odredbi Zakona o izvršnom postupku ovrha ne može provoditi ukoliko ne postoji rješenje o izvršenju, kao što to u ovom slučaju ne postoji, a Ovršni zakon koji je stupio na snagu 1996. godine jasno ukazuje na to da nije ispoštovana procedura s kojom je nastavljen ovršni postupak na Zakon o izvršnom postupku u ovome predmetu. Osim toga, Hrvatska banka za obnovu i razvitak kao ovrhovoditelj i kao vjerovnik nije upisana u zemljišne knjige temeljem tih sporazuma iz 1992. godine, pa da bi založno pravo slijedilo nekretninu, a što je sasvim jasno i vidljivo iz tih sporazuma kojima je popisana nekretnina na adresi koja se sad nalazi u ulici Josipa Predavca 30, Dugo Selo, a ranije je nosila naziv ulica Braće Domitar 30. Nekretnina koja je predmet ovrhe nalazi se na adresi ulica Josipa Predavca 60, Dugo Selo, a ranije je ta ulica nosila naziv Braće Domitar i kućni broj 60. Kućni broj nije mijenjan
I radi se o dvije potpuno različite nekretnine na dvije različite lokacije koje međusobno dijeli udaljenost otprilike oko 500 metara. Ovršenik je, protiv kojeg je nastavljena ovrha, zatražio vještačenje, geodetsko vještačenje nekretnine, gdje je sudski vještak utvrdio da su svi ti njegovi navodi točni. Naravno da je njemu bilo otežano dokazivanje, s obzirom da nije stranka u postupku, i da je za to dokazivanje morao pribaviti bezbroj dokumentacije od svih javnih tijela. Međutim, ono što je nesporno, ovršnom sucu je ovršenik dostavio ovjerene javne isprave kojima dokazuje da su ti njegove tvrdnje i njegovi navodi apsolutno točni. Sutkinja koja vodi ovršni postupak Sanda Hrsto nije uvažila te javne isprave i nije uvažila sudsko vještačenje kojim ovršenik dokazuje da se ovrha ne može voditi i da je nemoguća, jer da nekretnina iz ovršnog postupka ne postoji. I zatražila je od Ureda za katastar iz općinskog grada Dugo Selo da se očituje vezano uz pitanje da li je katastarska čestica 824/3 i 824/5 katastarska općina Dugo Selo nastala iz katastarske čestice 824 ranije upisane u katastarsku općinu Dugo Selo. Nesporno je, i sudski vještak je to potvrdio vještačenjem, da katastarska čestica 824 nije nikada bila upisana u katastarsku općinu Dugo Selo. Činjenica da je katastarska čestica 824/3 i katastarska čestica 824/5 nastala iz katastarske čestice 824 koja je upisana u katastarsku općinu Dugo Selo 2 nema nikakve veze niti poveznice sa katastarskom općinom Dugo Selo. Zato što svaka katastarska općina može nositi nekretninu koja nosi katastarski broj kao što je to u nekoj drugoj katastarskoj općini. Osim toga, katastarska čestica 824 nastala je tek 1997. godine i tada je tek upisana u zemljišne knjige i u katastar. Osim toga, dužnik koji je sa Fondom za razvoj sklopio sporazum o zasnivanju osiguranja radi osiguranja kredita na nekretnini koja je nalazila se na adresi ulica Braće Domitar 30, nije bio vlasnik te nekretnine, ni vanknjižni, ni knjižni. Knjižni vlasnik te nekretnine bilo je društveno vlasništvo, a korisnik nekretnine bilo je poduzeće Eksport Drvo. Svi ovi navodi i sve ove tvrdnje i sve ova javna dokumentacija i sve činjenice nisu dovoljne Općinskom sudu u Dugom Selu, nisu dovoljne županijskim sudovima, nisu dovoljne Vrhovnom sudu da zaključe da se ovdje radi o apsolutno nezakonitom ovršnom postupku koji predstavlja pravu egzekuciju vlasnika nekretnine i dugotrajno zlostavljanje i linč nad vlasnikom nekretnine. Tražimo od Vrhovnog suda i od Ministarstva pravosuđa da učine nadzor nad ovršnim predmetom u kojem se vodi postupak radi osiguranja pod brojem PU OVR 54/2019, kao i u ovršnom postupku OVR 849/04, oba predmeta kod Općinskog suda u Dugom Selu, radi utvrđenja jesu li ovi navodi točni i radi utvrđenja da se jasno i nedvojbeno utvrdi da uz prijedlog za ovrhu ne prilježe izvornik zemljišno-knjižnog izvatka i ne prilježe izvornik ugovora o cesiji kojim je Hrvatska banka za obnovu i razvitak stupila u taj ovršni postupak i podnijela prijedlog za ovrhu protiv ovršenika protiv kojeg ne postoji ovršna isprava. Za danas toliko. Hvala na strpljenju. Doviđenja.